Niske oblake te maglu. Kako dan bude proticao, uživajte u kratkim trenucima sunčeve svjetlosti, ali ne zaboravite se dobro obući. Hladnoća je još uvijek donosi potpuno drugačiju vremensku sliku. Iako sunce obasjava dan, zrak ostaje svjež i hladan, podsjećajući nas da zima nije daleko. Tako će se temperatura spuštati i na -8. Pogled tu, samo što je sada pod maskom vedrog neba. Subota sunčana na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje, ali svakako će to sunce većinom biti zubato. Najviša dnevna vrijednost zraka kretat će se između 5 i 6 stepeni, ali ujutru i navečer uz minuse. Stabilna vremenska slika i na jugu naše zemlje, nakon padavina ponovno uz sunčane intervale i narednih dana uz uglavnom slično vrijeme. Živo u termometru dosegnuće do najviše 9. podioka u Mostaru, osjetno hladnije u Gacku sa samo 2. U susjednoj Hrvatskoj većinom sunčano, ali hladnije nego proteklih dana. Pored toga jačanje jugozapadnjaka. Izmjena oblaka i sunca u Srbiji, nešto više oblačnosti u prvom dijelu dana, a nakon toga prodor sunčevih zraka. I u gradovima iz okruženja stabilno. Novu na oblaku nedjelja donosi u Ljubljanu.